Nekoliko riječi o OECD-u, budući da je to glavna tema našeg današnjeg susreta. Dakle, to je posljednja međunarodna organizacija koja je Hrvatska u svojoj većini, geografskom mjestu i snazi uopće može pristupiti. Kad uđemo u OECD, realno ono što postoji danas, sve ambicije naše međunarodnog pozicioniranja će biti zaokružene. Podsjetit ću na ključnu 2017. godinu i to odmah dva mjeseca nakon stupanja na dužnost naše prve vlade. Tada smo rekli da želimo Hrvatsku u srcu europske integracije, što je značilo ozbiljno bavljenje ispunjavanjem više od 260 kriterija za šengenski prostor, što je značilo u partnerstvu između vlade i HNB-a izrada strategije uvođenja eura u Hrvatsku, puštanje njeno javno savjetovanje, značilo je formalni korak zahtjeva za članstvo Hrvatske OECD koji sam ja potpisao u proljeće 2017. godine. Kao što vidite, ta rana ulaganja na početku mandata su se pokazala uspješno. Hrvatska je danas 2024. više od godinu dana u šengenskom prostoru i europodručju, a na domak smo članstva u OECD. Podsjetit ću, naši pregovori vode se sa organizacijom koja od svih do sada u koju smo god ulazili ima sustav primanja u članstvo koji bih ja nazvao najfleksibilnijim i najnepredvidljivijim od svih drugih, gotovo da je aleatoran. Naime, OECD je globalna organizacija najrazvijenijih zemalja svijeta i nastoji u svojoj politici proširenja voditi računa o nekom globalnom balansu.